stava, momčeta? Kak je? Evo, ispadali. Čakaj, čakaj, prvo. Utete всичко по три. Мешите опакота и после почваме, окей? Добре. Парти? Как без парти? Къде си ме, миличка, бе? Дай, Корней! Дай, Корней! Дай! Ало. Кое е то? Петре, я за мене. Nenad, u Bugarskoj sam, dolazim po tebe, reci mi gdje si. Neka teglika su neki napali. Ispred nekog auto otpada. Neka stara kuća razbala. Auto otpad. Kaži mi šta još vidiš, gdje se nalaziš? Neki stari koš. U nekom bipu crvonci. Ima neki koš u dvorištu, ima neki grafiti po kući, nekakav prikolica, ima zeleni automobili. Bežu! Nenad! Žiže, brate, žiže! Ti rekao, podlamljala se. Ja vam majka to, čuo sam! Pravilno, lajmo! Uliđaj! Kako pravilno? Što ubiješ, brat? Otkrada mi telefone. Ubaj se na nekoj. I don't need no fish. I just said to see that the